Ovaj primjer hidroponskog uzgoja povrća. Hidropon je inače tehnika uzgoja bez tla. Zvuči malo interesantno i nevjerojatno, ali u pravilu povrće se može uzgajati bez tla. Naravno, mi toj biljci onda moramo osigurati sve što je potrebno za rast i razvoj, prije svega voda i hranivi elementi, dakle makro i mikroelementi koji su inače sadržani u tlu, a u ovom slučaju ih nema. Koji ima više tehnika hidroponskog uzgoja, odnosno sustava koji ćemo birati, ovisi o tome što želimo uzgajati. Ovdje je primjer salate i luka, a ovo konkretno tehnika se zove nutrient film tehnik, što znači da hraniva otopina teče u kratkom filmu cijelo vrijeme kroz ove kanaliće i na taj način korijen, biljka, dakle salate, dobiva sve što je potrebno za rast i razvoj. Vidi se kako je ovdje lijepo razvila korijen. Malo prije sam rekla da je to tehnika uzgoja bez tla, a postavlja se pitanje što je onda ovo. Dakle, ovo je neka vrsta inertnog substrata koja se koristi samo u svrhu kako bi se sjeme posijalo i razvila presadnica i onda na taj način postavila u ove kanalice. Ovo je kamena vuna, odnosno kocke kamene vune koje su izrezane na ovaj način da bi mogle biti postavljene ovdje u ove utore. Hraniva otopina cijelo vrijeme se nalazi u ovom spremniku i pumpe miješaju kako bi hraniva otopina mogla recirkulirati, znači cijelo vrijeme prolaziti kroz sustav. Osim ovakvog nekog horizontalno položenog hidroponskog uzgoja, postoje i vertikalni, znači kada ide u visinu. Dakle, osim ove tehnike, ima nešto jednostavnijih tehnika što se tiče izvedbe, a to je ovaj plutajući hidropon, gdje se koriste u principu bazeni koji su isto ispunjeni hranivom otopinom i cijelo vrijeme u njima, u ovakvim pločama, dakle ovo se zovu polistirenske ploče koje imaju na sebi različit broj utora i u te utore se sije sjeme. Naravno, kako i u ovom slučaju uzgoj bez tla, moramo osigurati na neki način popunjavanje tih utora i tu se isto koristi inertni substrat. To može biti perlit ili vermikulit s kojim se ispune ti utori i na vrh se sije sjeme u razmacima koje je propisano za određenu kulturu. Ovaj sustav uzgoja je bolji za lisnato povrće i lisnate vrste i za vrste koje se mogu višekratno kositi, jer onda na taj način mogu retrovegetirati, rezati se i otopina se onda u tom slučaju, ukoliko spadne, korigira. Osim takvih sustava, postoji još i sustavi koji su pogodni za uzgoj plodovitog povrća i još neki novi sustavi, takozvani sustav dotjecanja i otjecanja, ebb and flow sustav, koji onda još ima neke dodatne tehnike koje utječu na kvalitetu samog proizvoda. Prednost hidroponskog sustava u odnosu na uzgoj na tlu je to kako se radi u zaštićenom prostoru. Puno je dulje razdoblje vegetacije, pa onda sa plodovitim povrćem možemo krenuti jako rano, posebice u slučaju ako imamo i grijani zaštićeni prostor, čak i dopunsko osvjetljenje. Dakle, raniji proizvod na tržištu, pa onda i nama svima kao potrošačima i poznato da možemo u centrima kupiti i jagode i povrće u vrijeme kada to možda na otvorenom nije. To je glavna prednost. Kontrolirani uvjeti omogućuju da praktički zbog te kontrole nema niti bolesti, niti štetnika, postižu se optimalne temperature, bolji prinosi, dulja berba nego što je to u odnosu na tlo. Ono što je možda glavni nedostatak koji potrošači primjećuju je lošija senzorika koja je u pravilu uvjetovana time što se uzgoju najčešće, ako pričamo o plodovitom povrću, koriste hibridi koji nemaju takva senzorna svojstva kao što možda ima neke stare tradicionalne sorte koje se uzgajaju na tlu i na otvorenom.
U Republici Hrvatskoj hidroponi su već u primjeni nekih 30 godina čak i na tržištu možemo naći i rajčice koje potječu iz hidroponskog uzgoja, ne međutim za hobiste ovakav sustav uzgoja baš i nije prihvatljiv iz razloga jer je puno veća cijena koštanja u odnosu na uzgoj na tlu. Naime, ovi sustavi, dakle, koji uključuju i konkretno ove dozatore sa hranivim otopinama, sustav cijevi, sustav pumpi koji su bitni za miješanje tih hranivih otopina, ali sama cijena soli koje u sebi sadrže sve potrebne makro i mikroelemente za rast i razvoj biljaka ljudima nisu toliko pristupačni, pa još uvijek i nije toliko raširen hidroponski uzgoj među proizvođačima u Republici Hrvatskoj.